Pa evo, sada si malo prenaveo slučaj kako sigurno će se Europa još više federalizirati i centralizirati. Ali da si prije 20-30 godina nekom to rekao, rekao bi da to nemoguće. Radi se o sljedećem. Pa krenuli su s tim, pa krenuli su s tim. Radi se o sljedećem, što je zapravo, kako se meni čini, tu ima recimo nekoliko stvari konceptualne s kojima se uopće ne mogu složiti. Kao prvo, cijelo vrijeme to pričam da Francuska i Njemačka ne žele nešto ovo ono. Ja promatram stvari sasvim druge perspektive. Čelnici Francuske i Njemačke i Velike Britanije uopće nisu čelnici vlastitih naroda. Jednostavno su tu svi ljudi izloženi jednoj agendi koja je davno već ostvarena recimo u trećem svijetu. Taj princip koji se događa u Grčkoj. Pa on je već viđen 70-ih, 60-ih u zemljama trećeg svijeta. Otimanje zemlje komad po komad. Tlo, voda, tvrtke i slično. I znamo kako je to završilo i što se događa. Ništa se to po meni ne razlikuje, a inače bi stvarno bilo nemoguće napraviti neku nadvladu u miru. Ali zato cijelo vrijeme, to je inače institut Tavistog napravio jedan dokument koji se tako zove Nečuna oružja tihog rata. Nečuna oružja tihog rata su situacije. Znači ne spucaju se tanat, nego situacije. Situacije koje te vode u koracima tamo dalje gdje su zravno oni drugi dečki to davno zamislili i ne samo zamislili, eksplicitno rekli. I to rekli, to će biti provođeno u tajnosti, korak po korak, da ljudi misle da se to zbiva postupno. To je tako rekao veliki otac Europske unije prije 50 godina, možda mu neko ne vjeruje, ja mu recimo osobno u tom smislu stvarno vjerujem, to je možda jedino što mu vjerujem. Tako da su upravo ove metode i služe tome i zapravo se događa ovo, ti si rekao, očigledno da ide prema federalizaciji, o ide prema centralizaciji. Zar je teško zamisliti, ako ide prema centralizaciji u kojoj je jedna neizabrana struktura, koja je vrlo nalik onoj ideji u Sovjetskom savezu, gdje smo politbiro i vrhovni Sovjet. Jedan je bio imitacija parlamenta i demokracije kao Europski parlament, drugi je bilo pravo tijelo. Zar je nemoguće sad zamisliti da imaš takvih 5-6 zemalja na svijetu kao što imaš američku naftu, Afričku uniju, slično, sad i Putin gradi svoju. I sad ako imaš 1300-3000 birokrata koji upravljaju svakom od njih, zar je teško zamisliti, pogotovo u situaciji gdje mi možemo pratiti, da su već sve ove situacije, iza njih stoje iste grupe, i možemo pratiti izvještaje sa Bilderberga gdje su imenovali Angelu Merkel, mi se možemo sjetiti Clintona i njegovog razgovora s Rockefellerom, možemo isto vrijediti za Sarkozy, ne sve zemlje, samo par ključnih. Možemo pogledati Montija i ove sve dječje koji odlaze svi iz iste banke i to iz banke iz koje je krenula svjetska kreditna kriza. Mislim, meni se čini osobno da ono, da ako imaš jedno oko krmeljivo pa ga otvoriš, da bi tu neke fakat malo smrdilo.